Ako želite da kupite dobre igrice po niskim cenama, posjetite sajt Instant Gaming, bit će vam dole u opisu videa, nećete se pokajati, verujte mi. I ljudi dobro, šim se so danas kao što možete nema nije gameplay, već je tutorial, ovdje nisam snimali tutorial na kanalu i danas ću vam pokazati kako skinete Adobe Photoshop C6, da, inače, samo Photoshop kako god, ovo je možda neko od vas koja počinje sa YouTube-om, žele napraviti neke thumbnailove i žele da skine Photoshop i ne znam kako, pa ajde da vam kažem. Znači ovako, samo kada budete kucali na YouTube-u kako skinuti Photoshop, moći ćete uvijek da saznate, ali dobro. Uglavnom, odete na The Pirate Bay, ukucate TPB i ovdje u srču gore ukucate Adobe Photoshop CS6, zato što vam je taj najbolji po meni. I ovaj, znači ovo što ima 3000... 56 ljudi što je skinulo, kliknete tu i sad trebate naravno skinete u torrent, uh, ukucate ovdje sa strane, ili možete bilo koji ja skidam u uTorrent, uh, u možete i biti torrent ako hoćete, ili da tako se zove ja mislim, samo evo vidite tu se on već skida čim otvorite ovaj link, ali ja neću ga skidam zašto ga već ima. Uh, I sad kliknete ovdje get this torrent, kliknete launch application, Ovdje sam sad učitao, i otvaramo ovdje torrent. E sada, kliknut ćemo novu, zato što ga ja već imam skinuto, evo ga tu, ima 1.82 GB. E a, sada, kada, kada ste to odradili, sada ću vam pokazati što sve trebate da Znači, a, kada otvorite ovo, Ok, imat ćete ovako, e, možete ovdje da pročitate već kako se to radi, ali ja ću vam reći, jel tako, imate ovdje Adobe Photoshop, idete ovdje setup, da e, i sada ću vam samo pokazati bukvalno sve kako se radi, e, ali kako se zove, neću ga vam, ja... e, i sad ovdje ću da vam instalira, ja sad neću da instaliram, zašto ja već imam, Uh, uglavnom instalirat ćemo, ići samo next, next, next i tamo u trenutku će vas pitaju hoćete full verziju ili kao e, try, ići ćete ono try, eto to je to što trebate da znate. E sad kada ste to uradili, trebate, znači kada ste ga skinuli, pokavati, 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 ovdje ćete imati ikonicu i nemojte otvarati. Sad ću vam pokazati kako će to izgledati, znači evo, imat ćete ovako ovdje ikonicu i nemojte otvarati, zapamtite i sada ovdje imate crack DLL i sad treba da znate koji vam je sistem to će vas pitati u instalaciji tako da kako to da provjeriti je ovdje kompjuter, properties i samo sekund l -l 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 -l. evo 64 bita meni kaže A, vama možda bude pisalo 32 ne znam ako piše 64 kao meni otvorite ovdje i imate ovaj file idete ovdje idete copy i ovdje otvorite idete properties open file location i uzmete ovdje i stavite paste. Sad ja već imam i ćete copy and replace. Uvijek će vam to pisati zato što ima neki file pre toga koji vam je kao da, da vam bude trial verzija. Isključite ovo. Možete normalno da pokrenete. I da imamo što da se dešava. Da li će se pokrenuti? I evo normalno on se pokreće Photoshop. Ako želite neki Photoshop tutorial, kažite. Evo sve možete normalno da radite. Sad ćemo vam pokazati. Znači, Samo sekund. Možete da otvorite koliki hoćete, e, napišete nešto, vidimo se u klipu, evo ovako, Na primjer napišete to, evo, e, znači jatelji stvarno vidimo u sljedećem klipu. To je bilo to što se tiče ovoga, kažem u Photoshopu nije toliko teško raditi, neki kažu možda da jeste, ali uh, zavisi, meni, po meni meni leži Photoshop, ne znam, uh, druge programe za crte nisam koristio osim Paint.net-a, ali eto, za sada mi se Photoshop sviđa, tako da to je bilo to, ako sam vam pomogao možda malo napišite dole u komentarijama, da li možemo na ovom videu do 20 lajkova napišite, što se tiče ovog specijala snimit ću ga, samo treba jedan drugi da dođe kod mene i eto, to je to što se tiče ovog klipa, vidimo se nekom sljedećem.